dobrodošli u Art School. Ova dramska vježba zove se Scenska akcija i pisanje. U ovoj aktivnosti uvježbat ćemo i unaprijediti svačije vještine. Vježba nudi mogućnost promoviranja i otkrivanja mogućnosti komunikacije kroz riječi koje proizlaze iz djelovanja vašeg tijela u prostoru. Prilikom eksperimentiranja sa samim sobom, svatko će naučiti neke nove oblike jezika, otvorit će se emocijama i naučit će slušati u grupi. Počeći od otkrivanja izražajnosti tijela, gradi se otvorenost prema sebi i drugima, što postaje oblik usmenog pisanja. Glazba se u ovoj vježbi temelji na plesovima, koji proizlaze iz svakog polaznika u potpunu uključenost tijela, glasa, emocija, kreativnosti i improvizacije. Nakon ove vježbe težit ćete razvoju osobnog izražajnog jezika. Tražit ćete načine na koji ćete ga komunicirati, te ćete težiti ozbiljnoj igri. Imat ćete tendenciju potpuno se unijeti u ono što radite kako biste jasno definirali taj dar koji ćete ponuditi drugima, prvo s vašim tijelom, a onda riječima, počevši od pokretanja vašeg osobnog pisanja. U ovoj vježbi polaznici rade na igri i akcijama u prostoru. Čekam da pređem kameru. Počinje od prve razine nogometna utakmica, koja s jedne strane predstavlja zagrijavanje, a s druge strane mjesto za osjećanje povezanosti tijela, emocija, energije, slušanja, improvizacije te konkretnosti i autentičnosti radnje. To je ujedno i prilika za team building, te prilika da se zajedno zabavimo. Nakon ove prve faze oslobađanja energije i mašte, možemo usporiti i prijeći na sljedeće iskustvo u drugoj razini koja se zove lopta. Ovdje je svaki polaznik pozvan na malo putovanje svojim osjetilima. Kroz vizualizaciju zamišljene kugle koja se kreće u našem tijelu, otkrivamo neistražene dijelove tijela i oslobađamo ih, dok istovremeno koncentriramo našu energiju u prostoru. Ako smo u nogometnoj utakmici pustili energiju da eksplodira, u ovoj aktivnosti učimo ju držati u sebi, pomicati je i koordinirati u prostoru. Treća razina, moj ples kao dar, sa sobom donosi smanjenje tenzija koje nam je uzrokovala lopta i omogućuje nam da ponovno pratimo dijelove našeg tijela koje smo otkrili. Nastavnik će koristiti različitu glazbu, kvalitete i različite ritmove kako bi podržao i inspirirao plesove na koje će polaznici biti pozvani. Svaki polaznik pronaći će način kako ostvariti vlastiti ples kao drugi oblik pripovijedanja i otkriće kvalitete vlastitog tijela te kako komunicirati s drugima pomoću gesta. Svaki ples živjet će kao osobni dar drugima. Također, bit će zabavno pratiti glazbu i ono što će ona inspirirati. Četvrta razina, bacite se ja sam, predstavlja sintezu u kojoj se polaznici sužavaju u gesti koja je atletskog karaktera, čime je sav njihov rad stavljen u povezanost tijela, glasa, prostora, riječi. Na taj način smo kroz igre otvorili naše skrivene dijelove, zajedno se igrali, natjerali ih da putuju u nama i izvan nas, nakon čega smo ih donirali i podijelili. Svi zajedno, ali i svatko u svom privatnom prostoru, uzima si vremena da u svoju bilježnicu napiše misli i tekst, odnosno frazu, koja im se javila tijekom posljednjeg dijela vježbe. Zatim se polaznici vraćaju natrag u krug i suočavaju se jedni s drugima. S obzirom na vještine polaznika, nastavnici mogu odabrati samo jednu ili više vježbi, te mogu i ne moraju provesti cijeli slijed. Čestitam na završetku ove vježbe. Za više videozapisa prijavite se na web stranicu Art School.